Sljedeći dvojac nije u krvnom srodstvu, ali se smatraju članovima obitelji. One su nerazdvojne, a upravo će pokazati koliko su talentirane. Ja sam Maja Terzić, dolazim iz Pleternice, imam 19 godina, a ovo je Nesa, dvogodišnja graničarska školska ovčarka. Pa ona mi je prije svega da najbolja prijateljica i s njom provodim u biti 24 sata. Treniramo gotovo svaki dan, međutim to je više igra i njoj i meni. Sve trikove što Nesa izvodi radimo nas dvije same, nisam išla na nikakav tečaj dresure. Ovo nam je prvi put da javno nastupamo. Malo me strah kako će reagirati na publiku i na buku, ali mislim da će sve dobro proći. On se boje psa, odi. U redu, nemoj se bojati. Koga je zvao? U redu. Možeš stići. Pusti me. Otišao je, dobre. Pozdrav vama dvoma. Ili ste dvije? Dvije. Dobro, ajmo vidjeti što znate vas dvije. Bravo Majo i Nesa, baš je dobro bilo. Bilo je odličnih dijelova. Naravno da je pas vjerojatno imao tremu, da je to uzbuđenje, ali meni se to svidjelo. Bilo lijepo. Hvala. Obje ste preslatke i moram priznati da se meni ovo svidjelo. Hvala. Nema, kad je Cuko vidio Merlića, prepao se odmah. I psi se boje Merlića. Ja sam za da, meni se to sviđa. Da. Ja sam isto za da. Gle, presladak, super. Pa onda sam i ja.